drage moje Hercegovke, Hercegovci, dragi moji Hrvati, osobice sam sretan danas što vidim ovdje mladost. I reći ću vam sada nešto, prije sam se sa Petrije nešto našalio, vidit ćemo Petri koji je veći Hercegovac od mene i od mene. Dakle, kad sam prije 15 godina, a prije toga su me molili pokojni predsjednik Tuđman i Šušak, da pomognem osnovati sveučilište i medicinski fakultet u Mostaru, prije 14 ili 15 godina sam održao prvo predavanje profesorima i studentima u Mostaru i onda sam i rekao, kolegice i kolege, od 43. godine negdje u Mostaru, dok u Mostara su kosti moga dida i zato je moja obveza ovdje doći i prenijeti sve što znam i učiniti sve za ovu hrvatsku zemlju da je se pomogne. Dakle, brojni u Hrvatskoj političari dolaze k vama kad im trebaju glasovi. Mi nismo došli k vama po glasove. Mi smo se došli s vama razgovarati i s vama zajedno pokušati spasiti hrvatski narod u Hrvatskoj, zajedno s njim hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. I admiral je malo prije zapravo rekao otprilike sljedeće. Preko Zagreba, Brisla i Washingtona, odnosno preko NATO-a i Europske unije, jedino se može osigurati opstanak hrvatskog naroda na ovim prostorima. Obveza je hrvatskih političara koji do sada nisu o tome brinuli, zbrinuti i dio svoga naroda ovdje u Hercegovini i u Bosni. Zaboravljali su oni to, nije ih ni briga, brojni od njih ne znaju ni gdje je Široki, ni gdje je Čitluk, ni gdje su Grude ili ne znam ja što. Čak za otkrio je i Josipović negdje prije 10 dana da postoje Hrvati u Bosni i Hercegovini. 4 godine koliko je predsjednik nije ni znao da postojite ni vi ni vaša dica. I da se u Hercegovini, nažalost, kao glavnom biološkom izvoru hrvatskog naroda, tako malo dice rađa, a i ono malo što nikne, prisiljeno je otići s ove prekrasne Grude. I zato smo odlučili reći im, dosta je, gospodo, izvarali ste nas, radili ste samo za sebe i za svoje nalagodavce, a niste brinuli o svome narodu. I mi vas lijepo molimo. Opet se vraćam citatu admiralovu, ovo je samo početak velike hrvatske utakmice koja se zove Hrvatski preokret, ili drugačije možemo reći, ili će nas biti, ili nas neće biti. A ja mislim da će nas biti! A kako će nas biti? Okrenimo stranicu. Povijest ne zaboravimo, iz nje naučimo i ne dajmo i ništa zamračiti, osvijetlimo sve. Svačije tragove, ne samo ratno-profiterske, pljačkaške, nego i moralno-političke. O svemu i svakomu ćemo progovoriti, a onda će se vidjeti da brojni koji vam sada šalju poruku da postoje samo oni i takozvane njihove stranke, a njihove stranke zapravo su naše stranke. Jer nije HDZ oni koji su ga sebi da ukrali, HDZ je sve hrvatska stranka i zato im šaljemo poruku sljedeću. Savez za Hrvatsku je jezgro hrvatskog zajedništva i hrvatske pobjede. I krenuo je u Zagrebu, došao je do Čitluka i neće ga nitko moći zaustaviti dolje do Posavine, ali ni do gdje god ima Hrvata, bila to Australija, Novi Zeland, Kanada, sve su to naši, zajedno s njima mijenjat ćemo budućnost hrvatskog naroda, jer niko ne može dijeliti takozvanu domovinsku, iseljenu i naseljenu Hrvatsku. To je sve naš narod i brinut ćemo o njemu. Kako? Među sobom ćemo izabrati ljude čistih ruku, one koji znaju i koji su se dokazali radom. A ne one
koji su prije politike bili nitko i ništa, kroz politiku su namirili sebe i svoju djecu za 5 generacija, a ako slučajno izgube u politici, oni su opet nitko i ništa, jer oni ne znaju ništa raditi. I nemojte, molim vas, da sjedati da vam šalju poruku da nema niko šanse pored njih i da samo oni će biti. Da će biti Ivo Josipović, Vesna Pusić, Jovanović, Milanović ili ne znam, nije ovo novo komponirani na takozvanoj desnici nositelji listi, koji su se jučer učlanili u HDZ i to ni pripadaju tome korpusu, ni svjetonazorski, ni politički. Dakle, to su bili do sada činovnici koji su išli u Brisel zastupati interese grupacija i svojih džepova. Razmislite i donesite odluku. Da li našoj Hercegovini trebaju djeca ovdje? Treba mladost, ponos, da li treba red i rad? Da li trebaju pogoni, da li trebaju obrađena polja, da li trebaju inženjeri, informatičari ili trebaju nesretni političari kakvih imamo danas na sve strane diljem Bosne i Hercegovine i diljem Hrvatske. Nama trebaju drugčiji ljudi. Ljudi koji će pokazati svoj životopis, koji nisu izdali hrvatske interese ni 45. ni 95. niti će izdati ikada. Dakle, nama trebaju ljudi pravoga kolina, čistih ruku, kojima su iznad svega interesi hrvatskog naroda i ništa više, koji će raditi za svoju zemlju i za svoj narod. A ko su oni? Vi ste ti. Vi ste ti i od vas, gledam sad u vas, djeco, od vas ćemo napraviti i ministre i veleposlanike i premijere i predsjednike. A možete biti sigurni da Ivo Josipović, Vesna Pusić i ovi drugi neće vas, vi njima ne trebate, imaju oni Jovanovića i ne znam ja kojih. Oni su danas ministri Vlade Republike Hrvatske, oni će vam kao pomoći. Neće. Dakle, vi trebate. Na vama je, vi ste na pokretu i recite svima da je ovo početak preokreta koji će početi sada u Zvirnju, a onda će biti s promjenom hrvatskog predsjednika, s promjenom hrvatske vlade, a onda oni koji će biti tada na vrhu, oni će znati ispregovarati i dogovarati interese hrvatskog naroda u Hercegovini kroz NATO i kroz Evropsku uniju. Vjerujem da ćete prepoznati, da ćete znati birati što je dobro za vašu djecu i za Hercegovinu. Živjeli!